Danas smo napravili jedan od najjednostavnijih tofu kekova na planeti. Postupak je sljedeći. Namočite suhe šljive. Usitniti lanene sjemenke i namočiti ih 10 minuta da puste svoju sluz. Zagrijati 100 ml biljnog mlijeka pa preliti vruće mlijeko preko maka. U blender staviti mak, lanene sjemenke i namočene suhe šljive. Zblendati dok ne dobijemo glatku smjesu. Uz blendanu smjesu dodati 200 g bezglutenskog brašna ili bademovog brašna i dobro izmiješati. Možete dodati naribanu koricu limuna, vanili šećer i klinčić za okus. Kalup obložiti sa papirom za pečenje pa utisnuti smjesu u pleh. Poravnati mokrim rukama. Napraviti puding prema uputama na vrećici. Dodati prah za puding u 1 dl biljnog mlijeka, dodati vanili šećer, tekućinu od pudinga dodati u kipuće mlijeko pa miješati par minuta dok se ne zgusne. Možete dodati šećer, a možete dodati neki drugi zaslađivač po želji. Pomiješati tofu i puding u blenderu. U tofu cake možemo dodati još neke namirnice, na primjer žlicu maslaca od lješnjaka ili rum. Tofu smjesu preliti preko smjese od maka. Stavimo u pećnicu na 180 stupnjeva oko 30 do 40 minuta. Ako nam vrh malo zagori, maknete koricu koja se stvorila. To nije ništa strašno i neće pokvariti okus. Kolač premazati sa pekmezom po želji ili biljnim šlagom. Za različite okuse tofu kejka koristite različite okuse pudinga. Za biskvit isto tako postoje razne varijante, tako da ovaj tofu kejk možete lako prilagoditi svom okusu. Kolač bi bilo najbolje staviti u frižider preko noći da se stvrdne i ohladi. Dobar tek!